Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona obavještava građane da se razmatranje po zahtjevima za medicinsku rehabilitaciju i upućivanje osiguranih lica odgađa, odnosno da su za vrijeme trajanja ovakvog stanja rokovi za upućivanje na produženu medicinsku rehabilitaciju produženi. Zahtjev poput CT magneta i ortopedskih pomagala dostavljat će se službeno od strane zdravstvenih ustanova, a nakon što se ista obrade mi ćemo dostavljati na kućne adrese prema osiguranim licima. Dakle, cilj nam je da što manje ljudi boravi u poslovnicama zdravstvenog osiguranja kako bi zaštitili same radnike zavoda, a naravno i same osigurana lica. Građanima je upućena molba da ne dolaze u prostorije zavoda osim u hitnim slučajevima. Podsjetimo, osigurana lica imaju pravo na korištenje zdravstvene zaštite bez obzira na ovjeru legitimacije i uplatu premije osiguranja. Zdravstvene ustanove su dužne da takvim pacijentima pružaju uslugu u skladu sa našim i naravno naredbama od strane kriznog štaba i Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Shodno propisanim mjerama, Zavod zdravstvenog osiguranja ograničio je rad sa strankama u periodu od 8 do 11, odnosno od 12 do 13 sati i 30 minuta, kako bi se mogla provesti dezinfekcija prostora.